to je katoličanstvo, to je kršćanstvo, to je domovina, to je papa. No međutim, ovo je ratni zločin. Kada je Ivo Sanader optužen za ratno profiterstvo, bilo je mnogo onih koji su se zapitali, a što je sa svima drugima. Od ranih 90-ih razotkrivene su čitave dinastije ratnih profitera i izgradnja sustava koji je tu patologiju podržavao. Mnogo je onih koji već čitavo desetljeće ukazuju na ogromne razmjere bestidnog, nemoralnog i nehumanog bogaćenja pojedinaca u vremenima kada je ratom zahvaćena Hrvatska mogla razmišljati jedino o preživljavanju. Umrežene elite iz svih zemalja bivše Jugoslavije iskoristile su proljevanje krvi kao paravan za ilegalnu trgovinu i organizaciju multimilijunskih dilova, a dobar posao s neprijateljem ubrzo je postao pravilo. Politički dogovori između Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije često su rezultirali ratnim zločinom u kojem su životi građana žrtvovani za profit balkanskih ratnih vladara. Drago Kaurinović bio je profesionalni izvidnik 2. gardijske brigade u vrijeme rata i dragovoljac HVO. Kada je banjalučki korpus napao Novsku, Drago je bio pripadnik izviđačke satnije koja je poslana na državnu granicu kako bi nadgledala ulazak droge. Tijekom 93. i 94. godine Drago je nadzirao granične prijelaze između Hrvatske i BiH. No osim pošiljki droge, nagledao se i stotina naftnih cisterni koje su gotovo svakodnevno prelazile granicu. 11. mjesec 93., 12. mjesec 93., 1. mjesec, 2. mjesec, 3. 94. 5, skoro 6 mjeseci. Ništa drugo u Hercegovini nisam radio nego samo pratio cisterne. Cisterne smo slikali koje nemaju registracijskih oznaka, koje nemaju nijedna nikakvih napisa. Slikali sa svih strana, slikao sam točkove da vidimo kad idu prazne, drugačiji su točkovi nego kad su puni. Koje su to količine, o kakvim količinama razgovaramo? Najveći konvoj. 1100, taj podatak znam, urezao mi se u pamet, 1117 tona. 1117 tona? Da, u jednom danu, u stvari jednom vikendu je rješeno. Ja velim, gorivo je išlo najmanje 500 radnih dana. Najmanje iz Hrvatske je išlo Hrvatskom vijeću obrane, išlo je srpskom toj komponenti, išlo je armiji Bosne i Hercegovine. Išlo je dolje preko Hercegovine, išlo je preko Fikreta Abdića, išlo je preko Bosanske Posavine. Na ovoj slici 1993. godina, druga polovica 1993. i prva polovica 1994. godine. Dogovor HDZ-a i Socijalističke partije Srbije, na kojem nivou ne znamo, dogovor je da svo gorivo ide iz Republike Hrvatske što preko Fikreta Abdića, što preko Hercegovine ide bosanskim Srbima. Ova konkretna slika, koja je ova lokacija? Ovo je lokacija kada cisterne iz smjera Banja Luke i Kupresa, koji je jedno vrijeme bio okupiran, kada dozgo cisterne preko hrvatskog teritorija u Hercegovini silaze prema Pločama. Tadašnji ministar obrane Gojko Šušak poslao je 93. godine Kaurinovićevu satniju u Dubrovnik na, kako on tvrdi, izlet u prazno, jer se glavni biznis drogom u stvari obavljao preko Oroša. No tamo se događalo puno drugih stvari koje je Kaurinović zabilježio svojim objektivom. Od tada Šušak se bojao. On se nije bojao ni zbog droge, ni zbog Herceg Bosne, ni zbog pranja dinara u Bosni, on je radio sranja da boli glava, ali se on ovoga bojao. Po meni, Tuđmanu je itekako bilo stalo da prebaci rat iz Hrvatske u Bosnu, po meni, i odjednom se pojavlja Fikret Abdić. Čovjek koji je pušten uz feštu, harmonike. I stidljive količine idu preko Fikret Abdića. Što je rekao Andrija Hebrang? Mi smo to vozili, nama su Srbi uvjetovali za spašavanje hrvatskih ranjenika iz Srednje Bosne, što je ponekad bio dogovor. Oni su nama ocjenjivali, oni su nas ocjenjivali. Znači, zarobljenike za naftu. Konkretno, Stankoviću je rekao, naše ranjenike koje su oni spasili, Srbi spasili, Lječoviću, oni su postavio i tražio je $1.700.000. Onda ja kažem, ok, ako je ovo bilo to, a šta je bilo onda ovo? Šta su bili ostali konvoji? Republika Hrvatska, INA nafta plin i vodstvo Hrvatske demokratske zajednice. Točno znaju tko, gdje, što. Ja sad neću reći da je u ovome sudjelo gospodin Jarnjak, ali ću pitati gospodina Jarnjaka, ministra policije Hrvatske demokratske zajednice, kako je mogao nekome zapovjediti, a ako je on to radio, ako nije on radio, a ko je njemu zapovjedio da ovaj konvoj propusti bez kontrole? Jer nema ni jedna tablica.
Na granici čekamo, dečki su se već makli, normalno da mi nakon par dana saznamo gdje je dečki privatna kuća i idemo s njim razgovarati što se događa. Iz uprave veli mi se ide. U Bosni i Hercegovini, zahvaljujući dijelu ovog goriva, nije baš sve išla s Hrvatske njima, dijelu ovog goriva, u Bosni i Hercegovini je poginulo više ljudi, civila, nego što je poginulo u Jasenovcu od 1941. do 1947. Nakon smrti Gojka Šuška i predsjednika Tuđmana, SDP je na čelu s Ivicom Račanom oteo vlast HDZ-u, a Drago je vjerovao u predizborna obećanja ljevice o borbi za obranu digniteta Domovinskog rata i najavama o žestokom obračunu s ratnim profiterima. Račan je na vlasti, smjenjuje se 2003. Jozo Radoš koji je bio totalno dezorijentiran za branik. Pazi, ona fora umirovljuju generale, u biti šuti se o zločinu. I Račanov ministar, Račanova ministrica prikriva. Antunovički, objašnjavamo, šaljemo, pišemo, potpisujemo. Morate krenuti s čišćenjem ništa. Sve to skupa sakrio i Ivica Račan osobno i Račanova vlada. Stjepan Mesić u svom svjedočenju u Hagu 1997. godine izjavio je kako je preko Nikice Valentića saznao da Fikret Abdić dobiva velike količine goriva od INA i Zagreba, te da su tone goriva u cisternama odlazile na srpsku stranu. Druga polovica 1993. Stipe Mesić je bio predsjednik Državnog sabora. Da li je predsjednik sabora imao odobrenje da ovo radi? Nije. Zašto predsjednik sabora to nije zaustavio? Nije. On se posvađao s njima tek 94. treći-četvrti mjesec. On je točno znao sve. Jer dio informacija koje sam ja prosljeđivao Šušku, dio materijala koje sam prosljeđivao Šušku... Je išao i sad, pretpostavljam jasno. Otišao je određenim saborskim zastupnicima oporbe. Stipe Mesić je znao da njegova stranka, da njegov predsjednik da ovo rade. A 2001. smo se potukli i pokazali i pustili smo van. Pustili smo duha iz boce. Ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić osnovao je ove godine posebne odjele koji se bave kriminalom u pretvorbi i ratnim profiterstvom. Istodobno je Državno odvjetništvo pokrenulo predistražne radnje protiv umirovljenog generala Ivana Červaka. O njegovom bogatstvu publicist Saša Radović napisao je nekoliko knjiga, a sada se general Čermak, nakon što je oslobođen iz Haškog pritvora, nalazi pod lupom istražitelja koji ispituju informacije o njegovim londonskim računima. Što me navodi da je kapital i imovina generala Čermaka za mene osobno sumnjiva. Ja sam operativac, ja nisam vidio, ja neću ni sumnjati. Ali od 2007. sumnjam, jer smo sjedili nakon snimanja jedne emisije na Hrvatskoj televiziji, imam tu slike, sjedili smo i sjedio s nama gospodin Čermak, gospodin Čedo Prodanović. Čedo Prodanović veli, u zgradi HTV-a, sjedimo za stolom, pijemo i veli, tu je bio Kremljen kolega novinar, veli, ja znam da je moj klijent, jer to je Čermak je njegov klijent. Ja znam da je prvi milion dolara negdje svrko, a ovo ostalo, veli, sve je pošteno. Od tada, od 2007. ja vjerujem da i Čeda Prodanović ne može biti odvjetnik, niti ovaj može biti na slobodi. Kako sad jedan gangster koji je ovo napravio, sjedi u nekom svome velikom dvorcu ili nekom svom skupom stanu ili nekom velikom dvorcu na moru, jer imaju svagdje, ti dvorac ima svagdje, kako su oni na slobodi, zbog tog prvog miliona treba pohapsiti svu tu bandu. General Čermak da izvadi i da kaže, ja sam imao 89. godine, prije višestranačkih izbora imao sam to. I volio bi da mi saborski zastupnik Miroslav Tuđman, da mi on ispriča šta on zna o ovome. Možda je nekome iz obitelji Tuđman mjesto u Hagu, a ne Anti Gotovina. Nakon punih 6 godina, Drago je tek ove godine dobio povratnu notu iz Državnog odvjetništva da se po pitanju njegove prijave ratnog profiterstva i ratnog zločina, koju je službeno uputio još 2005. godine, ipak nešto radi. Uzimajući u obzir sve slučajeve koji su ostali u ladici DORH-a i ministre koji su preko noći promijenili mišljenje o tom problemu, ovaj hrvatski branitelj više ne vjeruje nikome. Najteži zločinački poduhvat je taj što su Karadžić i Mladić tijekom 1994. iz RH dobivali dnevno i po 1000 tona za svoje ratne stave potrebiti naftnih derivata.
Nas 51 znamo kako niti jedan ratni zločin ne zastarijeva, makoliko ga krili Mesić, Bajić, Jarnjak i drugi, niti ne sumnjaju da će broj svjedoka znatno narasti kada međunarodna istražna tijela raskrinkaju krov mafiju ispod političkih kaputa. Ne. Je vam niko ikad odgovorio na ovaj ne. Dopis? Ne, ni danas. Tražio sam sad od predsjednika da mi odgovori, i on, i od Milanović. Da, tražio sam da mi odgovore zašto punih 6 godina niko nije odgovorio. Šta kaže Kotromanović, travanj 2009. Veli, pita ga ovaj da li je znao da će neko od zapovjednika iz Oluje završiti u Hagu. Mislim da smo naprosto na licu mjesta trebali streljati neke bandite koji su ubijali nedužne ljude, pljačkali po selima i kompromitirali tu besprijekornu vojnu akciju. To je njegova izjava. I onda ti u nekom susretu kad te neko pita, ne znam, u Ženevi, vama, tamo kad te pita šta misliš o tome, onda ja kažem, to je čovjek, ok. Došao za ministra, ja ministru velim, ministre, šta je s mojim činom, šta je sa ovim, šta je sa putovnicama. Šta je s mafijom? Ministar je to dobio, molim, Ante je to dobio, preporučujem. Ni traga ni glasa. Ni traga ni glasa od ministra. Drago smatra kako veliku odgovornost nosi državno odvjetništvo, čiji šef, kako kaže, već dugi niz godina štiti ratne profitere. Bajić radi definitivno nešto po ovom pitanju pljačke HDZ-a. A ko je financirao HDZ 92. 95. 97. Zašto ne? Oni su ubijajući milijarde love sve sveli da naprave političku masku, pravosudnu farsu, da oni sude i reče Angeli Merkel, evo vidiš, pa mi smo čak i ministra i premijera čopili. A kad ćemo čopiti ove koji su pobili više ljudi nego NDH i boljševizam zajedno? Oni i sad pričaju, dakle, idem tebe zaplašiti jer ti tražiš bolji standard. Idem te zaplašiti da će nam se ovi, ne znam, sankcije, ako državno odvjetništvo pokrene ovu priču, dobit ćemo sankcije, morat ćemo platiti ratnu štetu. Ne. Morat će oni platiti ratnu štetu. Nisi ti radio, tvoja generacija, nismo mi radili. Oni su to radili. Vodstvo Hrvatske demokratske zajednice, a sve moraju znati. Šef policije Jarnjak i pomoćnik ministra, nećemo sad dirati ove mrtve, pomoćnik ministra za logistiku, gospodin Čermak. Moraju znati.